Pravo prijave na javni poziv imaju udruge građana u okviru registrirane djelatnosti, odnosno u skladu s programskim ciljevima, a mogu aplicirati za financiranje projekta u cijelosti ili djelomično. Kriteriji su da je udruga registrirana, dakle, na području općine Orašje, da radi u interesu stanovnika općine Orašje, zatim da ima utvrđen cilj i očekivane rezultate od tog projekta koji prijavljuje na javni poziv i da nije korisnik općinskih sredstava, odnosno transfera za šport, branitelje, kulturu, obrazovanje, zdravstvo, školstvo i ostalo. Broj udruga građana koje djeluju na području općine Orašje mijenja se iz godine u godinu. Mi imamo negdje 20 do 25 udruga koje se prijavljuju na javne pozive kontinuirano svake godine. Međutim, određen broj udruga se gasi, odnosno nema nekih ideja i programa koji bi bili ozbiljni da bi bili potpomognuti od strane općine Orašje. A isto tako, iz godine u godinu se pojavljuju i nove udruge sa novim idejama i sa novim projektima. Sredstva iz proračuna općine Orašje za ovu nakanu povećavaju se svake godine, a za 2021. godinu iznose 25.000 konvertibilnih maraka. Najveći iznos sredstava koja može ostvariti, udruga može ostvariti je reguliran odlukom o postupku i kriterijima za raspodjelu sredstava udrugama na području općine Orašje koje je donijelo općinsko vijeće, a to je iznos od 15% od ukupnih sredstava predviđenih za sve udruge za tekuću godinu. Prijave na ovaj javni poziv primaju se do 16. lipnja.